koje u ovih 25 godina naša županija je značajne pomake napravila i u obnovi posljeratnoj, jer preko 50% ove županije je bilo ratom oštećeno. Stanovništvo se vratilo, obnovljene kuće, obnovljeno je gospodarstvo. Nažalost, u tih 25 godina velike kompanije su propale kao Željezara u Sisku, a i sadašnje velike kompanije, Petrokemija, Rafinerija, imaju određene probleme. Pa tu je, evo, gospodarstvo doista ovih 25 godina bilo u teškoj situaciji, ali evo, unazad nekoliko godina značajnim mjerama pokušavamo kroz malo poduzetništvo pokrenuti i zaposliti naše stanovništvo. Svakako, evo, želim istaknuti da imamo nekoliko smjerova kojim se želimo razvijati. To je turizam kao značajna grana gdje vidimo svoju nišu u razvoju kontinentalnog turizma, jer imamo dovoljno prirodnih potencijala kao što su Park prirode Lonjsko polje, Zrinska gora, prekrasne rijeke. Imamo Moslavačku goru, razvoj vinarstva, vinogradarstva, naročito je u zadnjih 10 godina uznapredovao i mogu reći da su ostale grane toliko napredovali, mi bi bili jedna od najrazvijenijih županija. Ali evo ovako, želimo da sačuvamo tu čistu prirodu i kroz razvoj i lovnog turizma vrednujemo i naše povijesno-kulturno nasljeđe koje je dosta bogato na području županije. Želimo to sve uključiti, dakle, u jedan turistički razvoj. Vidim županiju 2030. malo drugačiju nego sada, nažalost punu prazniju što se tiče broja stanovnika. Vjerojatno će to biti 50 tisuća manje stanovnika, ali vidim razvijeniju infrastrukturu i županija koja će biti specijalizirana za određene grane, tako da jedan naš projekt koji trenutno razvijamo, a to je da postanemo središte gaming industrije na području Republike Hrvatske, da postanemo prepoznatljiva županija u tom dijelu. Vjerujem da će doprinijeti i evo da će dio mladih ljudi koji napuštaju ili su napustili ovu županiju se vratiti i imati mogućnost života u ovoj županiji.